Gospodine Nović, evo, za vas možda najteži dio Vinkovačkih jeseni je iza vas. Folklorne večeri su završile, evo, a i poznati su nam rezultati, pa odmah s onim u glavu. Tko je bio ove godine, odnosno koje je društvo bilo ove godine najbolje? S onim u glavu pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije. Moram prije nego glavu kažem, ima još i Nedjelja mimohod koji je jednako čeka još u redu da se odradi i to onako kako spada. U glavu, kud Slavko Janković, Šiškovci, ove godine po prosudbi magistrice Ljubice Gligorević i moje malenkosti. Evo, bili smo tu jednoglasni da su se oni prikazali u onom najizvornijem, najprpošnijem, najboljem svjetlu u koje ovog trenutka mogu. I mislim da, evo, zasluženo su ove godine najbolja naša skupina proglašena na županijskoj smotri folklora, na kojoj je nastupilo 52 folklorne skupine. I moram reći da nam je bio težak posao, nijanse, znači nije to nikakva velika razlika, da su nijanse, neke sitnice odlučivale kom dati prednost u toj cijeloj priči i evo, nadam se da smo napravili ono najbolje što smo mogli. Moram primijetiti da je opet ove godine kud Slavko Janković, ali ovoga puta i Šiškovac. Ovoga puta da, i Šiškovaca. I evo, godinama su negdje pri vrhu, trude se, stvarno se trude, od oblačenja, do izvornog programa, do pjevanja i čini mi se da su oni onako unijeli u taj svoj program dušu, srce, šokadije i pokazali to su što su. Što su točno prikazali, evo, na sceni? Prikazali su pjesmu iz svog mjesta i 2-3 kola. Ja sad napamet moram priznati, znam da je bilo i šokačko, ne mogu se u detalje sad, jer previše je to sad podataka odjednom, ali stvarno onome svom najboljem svijetu. Je li ove godine minutaža bila možda problem kulturno-umjetničkim društvima? Znamo da se tu nekako uvijek nađu u problemu. Treba sve strpati u 7-8 minuta. Da, bilo je čak prijedloga, jer nakon svih nastupa mi smo sa našim voditeljima, odnosno predsjednicima KUD-ova, razgovaramo, ukazujemo na nekakve eventualne nedostatke ili ih pohvalimo ili već komentiramo njihove nastupe. Bilo je jedan komentar da se običaj ne može, da tako kažemo, strpati u 8 minuta. Može. I to su dokazali ove godine stvarno, ne znam koliko ste vi pratili, ali folklorne skupine su se stvarno potrudile i bogatstvo i rekvizita i svega i uspiju strpati to u tih 7,5-8 minuta. Samo 4 skupine su prekoračile to vrijeme. Najdrastičnije je bilo u tom društvo iz Donjeg Novog Sela koje je ošlo skoro do 11 minuta, što je nedopustivo. Ipak doveli smo koliko toliko u red da ne uzmu sebi društvo za pravo da sad su na pozornici 20 minuta i onda drugi kažu kako mi sad idemo na 8. Ali evo, dogodi se, očito voditelj nije vodio dovoljno brige. Ovi 3 ostali su u nekakvim granicama 8,5 do 9, a oni su baš malo pretjerali. Dobro, tko je odmah, evo, tik do Šiškovaca po pitanju, evo, rezultata? Tko se ove godine isto iskazao kao jedno od kvalitetnih kulturno-umjetničkih društva? Slijede, znači, iza Šiškovaca Bošnjaci, kud Branimir, Stari Jankovci. Ja se moram podsjetiti samo Antin, kud Lela i Vladimir Matanović iz Antina, kud Slavonija i Soljana, kulturno-umjetnička udruga Tomislav iz Županje, koje je iz grada, međutim oni njegovi izvorni folklor i ove godine su se stvarno